Pozdrav svima, ja sam Marina i dolazim iz Splita. Može se živjeti sasvim dobro s bipolarnim poremećajem. Iz ove sad perspektive kad gledam da je uopće moguće da uživam u ovom pogledu na more i u toplini sunca i u razgovoru s ljudima, u kontaktu sa svojim sinom, dugo vremena to nisam bila sposobna osjećati zbog bolesti. Bilo je jako teških razdoblja u kojima nisam vidjela uopće smisla životu i ništa što mi je nekad pričinjavalo zadovoljstvo mi nije više značilo ništa. Osjećala sam se potpuno napuštena od svih prijatelja i čak i od obitelji u neko vrijeme. Ono što je najstrašnije je što vi izgubite nadu. I ja sam izgubila potpuno bila povjerenje u sebe, svoje izbore, u svoj život, u svoje kapacitete. Imala sam osjećaj da sam osuđena doživotno na jednu onako tešku kaznu s kojom samo trebam preživjeti i da moj život neće imati nikad neku puninu i dubinu i radost kao nekad. Trebalo je nekoliko godina da se počnem osjećati bolje i da prihvatim što ta bolest je i što ona nosi i na koji način mogu živjeti s njom. Nekako najvažnija stavka oporavka za mene je jedan osjećaj nade. To nekakvo povjerenje da sam ljudsko biće koje se bori sa životom najbolje što zna i umije i koje ima određenu poteškoću kao što drugi ljudi imaju druge poteškoće, mi je nekako dalo snagu da iznova se ponovno dignem svaki put kad bi pala. To je ono nešto što želim prenijeti drugima koliko god da je teško, a vjerujem da je teško, koliko god da zna biti neizdrživo, a znam da zna biti neizdrživo, može proći i može biti bolje uz trud, uz svjesnost, uz učenje o sebi, kako sebi pomoći, kako olakšati, kako pratiti nekakve simptome, kako preduhitriti neka pogoršanja jer je to moguće. Kako živjeti život koji je za tebe ispunjavajući. Onda su ti simptomi manje bitni i smanje se i nekako prestane to biti najvažnija stvar koja se u životu dogodila. Postane još nešto s čime živiš. Nije oporavak za mene odsustvo svakog simptoma ili da potpuno se poništi bolest i izbriše iz mog kartona. To se možda dogodi, ali mi to nije toliko uopće važno. Važno mi je da s onim s čime raspolažem, s mojim rukama, nogama i mojim psihičkim zdravljem, činim ono najbolje što mogu u svakom danu. U svom prekrasnom sada stanu gdje sam podstanar, koje sam sama uredila dobrim dijelom, na način da se stvarno osjećam da je tamo pravi dom. Jedna sam, mogu reći, prilično kreativna i svestrana osoba. Imam vrt oko kuće, ježa, par ježeva koje hranim. Volim životinje jako. Volim raditi u vrtu. To mi je jako, jako važno za mentalno zdravlje. Znači svaki dan moram zaliti vrta ili malo prpati po zemlji jer me to baš nekako smiruje i vraća sebi. Zalijem svoj vrta, radim kompost, nešto malo crtam, pišem jedan blog terapijskih priča. Kreativan rad, znači osoba sam koja je jako važno kreativno izražavanje i rad rukama, tako da stvaram nekakve dekoracije za dječje sobe, vjenčiće za kosu od cvijeća, čitam, prevodim. I nakon toga još ako se poklopi da je neki dobar koncert u gradu, neki džez ili rock ili blues, onda mi je dan potpuno zaokružen. Mislim da sam u nekoj fazi u kojoj sam prihvatila to što ja jesam i u kojem ta bolest koju imam samo jedan dijelić mene i ne uvijek ni loš dijelić mene. Dosta toga što bipolarni nosi su neke moje osobine koje volim i koje moji prijatelji vole. Tako da mogu reći da živim jedan ispunjen, dobar život. Naravno sa padovima i ponekom modricom, ogrebotinama, ali dignem se. Vidjet ćemo šta me još čeka. Ono što je meni sastavnica ispunjenog života je jedan
jedan život uključenosti u zajednici u kojem doprinosim i svojoj obitelji, svojim prijateljima, ali i svome gradu, svojim sugrađanima i zato mi je aktivizam i rad u neprofitnom sektoru nešto osobito važno. Voditeljica sam udruge Fenix Split. Nije dovoljno mi bilo samo raditi neki posao, zadovoljavati nekakve uobičajene ljudske potrebe, obaveze, pa i brinuti se za dijete i stvarati neke kreativne stvari, umjetničke koje sam radila. Nekako mi uvijek falilo i taj jedan osjećaj dubljeg smisla, svrhe. I meni aktivizam i udruga u kojoj jesam da jedno ispunjenje, jedan osjećaj da moj život, to što ja jesam, nekakve znanja koje imam i vještine mogu poslužiti u zajednici, da nekako iza mene ostaje jedan pozitivan trag. I mislim da to dodatno onda pozitivno djeluje i na moje samopouzdanje i na moj proces oporavka. Pa udruga Fenix Split nastoji na različite načine pružiti podršku i pomoć osobama sa mentalnim poteškoćama. Puno toga radimo, puno toga je potrebno. Pa svaki tjedan imamo različite aktivnosti, na primjer na naše grupe uzajamne podrške koje su naša najdugovječnija aktivnost, već 8 godina ih vodimo. U prosjeku dođe od 10 do 12, 15 osoba, nekad isti, nekad drugi ljudi. Na radno-okupacijske radionice zna doći do 30, 40 nekad osoba, ovisno stolarske vrtlarstve, o interesu i onome što radimo. I na našim aktivnostima nastojimo ljudima pružiti jedno onako utočište, jedan prostor gdje će biti dobrodošli, prihvaćeni takvi kakvi jesu, gdje mogu otvoreno govoriti o svojim teškoćama. Taj rad gdje kroz svoj primjer i kroz primjere mojih kolega koji zajedno sa mnom radi, mogu nekako ponovno drugima dati tu nadu i možda nekome pomoći posredno da i on sam se vrati na pravu stazu u svom putu, neovisno o tome gdje se u tom procesu oporavka nalazi. Meni je to nešto što mi dodatno jača psihološki imunitet, da tako kažem. Mentalna bolest se može dogoditi svakome. To što se dogodila meni ili nekom drugom ne znači da je ta osoba slaba ili da ta osoba lijena ili da je za nju život gotov. Puno puta sam svjedočila da je oporavak moguć. Kroz moju udrugu ovih 8 godina je prošlo 100 osoba, od kojih mnoge se nikad više nisu vratile u bolnicu. Neki su se zaljubili, dobili dijete, neki su završili fakultete od kojih su bili odustali, neki su ostvarili svoje snove, putuju po svijetu, volontiraju raznim udrugama, uče strane jezike. Nekima je uspjeh da više pomažu u kućanskim poslovima. Neki drugi ljudi su smanjili možda broj tableta koje piju, pa je to njihov uspjeh i s time su zadovoljni. Za svakog čovjeka oporavak znači nešto drugo i on sam o tome odlučuje, ali sam treba uložiti napor da tamo dođe. Ja mislim da ne postoji ova udruga i naše grupe i svi ti ljudi koji skupa sa mnom u toj udruzi rade, da bi moj život bio puno manje kvalitetan i puno manje ispunjen lijepim stvarima. I shvatila sam da je jako važno uključiti humor i zabavu u svakodnevicu, naravno ovisno o stanju u kojem jesam, od bolesti i koliko moje obaveze mi dopuštaju. Osoba sam koja krize doživljava kao prostor za učenje, šta radim krivo, kako mogu bolje. I mislim da je to jedna super vrlina koja mi pomaže da budem ok unatoč svim tim teškim fazama. I nekako zajedno smo jači. Kad smo tako skupa i u tim mojim teškim fazama, puno puta se dogodilo da je udruga pomogla meni. I naravno da se bojim i svjesna sam da se život i dalje događa, da i dalje postoje stresovi i teškoće. Moja bolest nije nestala, ali se osjećam nekako dovoljno snažnom i dovoljno sposobljenom da se s njom nosim. Imam izvrsne liječnike, psihoterapeute, kolege, peer stručnjake u udruzi koji svi zajedno smo stvorili jednu mrežu koja je onako na engleski safety net se to kaže, sigurnosna mreža na kojoj se svi zajedno možemo osloniti. I ponosna sam što to radimo. Osim rada u udruzi, također mi je jako važno bilo biti podržana u krugu svoje obitelji i u krugu svojih prijatelja koji su stvarno jedna ogromna snaga koja me drži,
u teškim situacijama i koja skupa sa mnom slavi i veseli se kad sam dobro. Još jedna od stavki procesa oporavka je također jedna osobna motivacija za poboljšanje. I isprobavala sam razne načine da sebi pomognem, neki od njih nisu baš bili efikasni, neki jesu, uz lijekove i psihoterapiju i grupe podrške na koje odlazim, koje i vodim. Također mi je jako važan boravak u prirodi, važne su mi bile različite aplikacije koje su danas dostupne, kroz koje mogu pratiti svoje raspoloženje, kroz koje pratim svoje spavanje. Jako je važno da čovjek sam preuzme odgovornost za svoju bolest i za svoj život i da nekako, jer nema čarobnog štapića, ni savršenog lijeka, ni terapeuta, ni nekog drugog ko će to maknut s tebe. Mislim da osoba sama treba činiti sve ono što je u njenoj moći, što će njen život učiniti boljim, što će učiniti sretnijom osobom. Tako da nije uvijek sve stvar samo nekakve kemije i nečega što je ničim izazvano. Puno je toga na što mi možemo utjecati, u što možemo uložiti svoj napor i trud uz podršku naravno drugih ljudi i struke. Mislim da svaki čovjek može živjeti najljepšu verziju svog života neovisno o poteškoćama koje ima. Ako se nauči, naravno, ono što meni pomaže nekom drugom možda neće biti super, ali treba čovjek pronaći ono što je za njega najbolje. Radi se o vama, o vašem zdravlju i vi ste stručnjak za sebe. Ono što bih voljela poručiti svakoj osobi koja se nosi s nekim mentalnim poteškoćama je da život može biti puno bolji i kvalitetan i lijep i ispunjen. To naravno nije preko noći i ne postiže se čarobnim štapićem. Potreban je trud i upornost i disciplina i nekad padanje i ponovno dizanje, nekad kažem i korak unatrag kad čovjek hvata zalet, ali je svakako moguće. Treba potražiti pomoć, treba razgovarati s ljudima, treba pronaći ako vas neko ne razumije, mnogi vas neće razumjeti, ali uvijek možete pronaći nekoga ko vas hoće razumjeti.